Pomaže Bog, narodni pjesnici, blagodarim. U narodu se kaže patrijarci, vladike, vojvode, uskoci, hajduci, obično na kraju govore, pa eto i moja malenko da kaže moju pjesmu, drugi dolazak. Dobrodošao, Hriste Bože, najdivniji raju moj, svaka duša tebe čeka na spasenje roda svog. Dobrodošao zemlji ovoj, gdje se rodi sveti Sava, gdje crkvena zvona sveta najavljuju tebe nama. Kroz vjekove što minuše, sa nama si uvijek bio, spasavao duše naše, viteštvo im ukrasio. Neka tako uvijek bude, Hriste Bože sa visine, spasi vjerni srpski narod od dušmana i zle sile. Sačuvaj nam srpsku zemlju od Krajine do Kosova, ne daj da nam Juda skrnavi groblja naših prađedova. Brani naše crkve drevne i predivne manastire, gdje sa pjesmom kroz vjekove slavimo sveto Tvoje ime. Ne daj da nam dušman ruši našu vjeru, naš dom Bogi, brani srpsku otadžbinu od divljačkih jezuitskih pordi. Hvala. Hvala.